Poštovanje svim gledalcima Face televizije i jutarnjeg programa. Ovo je jučerašnja slika iz Finske gdje su već stigli snježne padavine i pravi zimski ambijent. A upravo je to posljedica prisustva hladnijeg zraka u ovim sjevernim dijelom Europe, za koji se očekuje da se spusti i u dijelove centralne istočne Europe tokom subote, a potom dijelom i do naših krajeva, što će nam donijeti hladnije dane od nedjelje. U takvoj situaciji treba spomenuti da nad dijelovima Europe se predviđa i ova stabilna anticiklona, po čijem istočnom rubu se očekuje spuštanje hladnijeg zraka, dakle količine hladnog zraka, uz koju bi snježni padavina tokom subote, pored Skandinavije, moglo biti svakako i u dijelovima Rusije. Tokom dana u našoj zemlji očekujemo suho i stabilno vrijeme, u većini krajeva barem djelomično sunčano, ponajviše oblačnosti se očekuju na sjeverozapadu naše zemlje, po kotlinama uz riječne tokove ujutro i prije podne može biti magle niskih oblaka koji se lokalno mogu zadržati čak čitavo prije podne. Navečer očekujemo na oblačenje sa sjevera koji će se širiti ka centralnim predjelima Bosne. Jutarnje temperature zraka između 1 i 12, a dnevne maksimalne do oko 24 stepena Celzusa koliko može biti mjereno u Hercegovini. Vjetar se očekuje da bude slab do umjerenih jačina, u okretanju na sjeverne smjerove u Hercegovini i u zapadnim krajevima uz Dinaride može biti na udare i do jak, pri čemu u Hercegovini očekujemo svakako buru. Tokom noći na nedjelju i tokom sutrašnjeg dana, ponegdje u Bosni može pasti tek vrlo malo kiše usjed povećane oblačnosti, dok se u Hercegovini očekuje sunčanije. Prognoza za naredni period je dosta lagana, stabilno vrijeme je uglavnom suho, to jest bez kiše, prevladavajući i početkom iduće sedmice i vjerovatno čak čitavu narednu sedmicu. Uz kotline riječne tokove valja računati na pojavu magle i niskih oblaka, dakle ovim jutarnjim satima. Nedjelja nam donosi dan u Bosni nekoliko stepeni niže temperature zraka nego u subotu, a ono što je pogotovo bitno spomenuti jesu hladna jutra tokom iduće sedmice, pri čemu se očekuje uz noćnu vedrinu i jutarnji mraz i u nižim predjelima. Dan je bilo toplije, ali ipak ne previše, tek ponajtoplije se očekuje u Hercegovini. O tim izgledima svakako u sutrašnjem prilogu, ako Bog da. Do tada vam želim ugodnu subotu.